Povod nove konferencije za medije bila je prošla tjedna odluka Ustavnog suda Republike Hrvatske, za kojeg Mamić smatra da se narugao njemu i njegovoj obitelji. I ovoga puta bio je izrazito vulgaran prema djelatnicima hrvatskog pravosuđa. Prošli tjedan ponovo taj isti sud, Ustavni sud Republike Hrvatske, donio odluku da mojoj supruzi Marini i mojoj djeci odbija ustavnu tužbu, a da bivšoj supruzi Zorana Mamića, moga brata Ani Šikić, usvaja ustavnu tužbu. Znači, u istoj stvari, ja kažem sada putem vas, nećete razbojnici, bando, kriminalčine. Na tapeti su se našli i Vrhovni sud i Državno sudbeno vijeće Republike Hrvatske, za koje je Mamić rekao da jedni drugima drže ljestve. Oni sudjeluju u najvećim zlima u Hrvatskoj, a kad je moja obitelj u pitanju, u progonu cijele moje obitelji. Zamislite da oni nisu u stanju, kad sam ja tamo otkrio što rade sve osječki suci, da su to kriminalčine, da su me reketarili, mene, moju obitelj, da su me ucjenjivali za novac, da su uzimali novce, da su uzimali takve bestidne poklone, da su toliko zahtjeva imali bestidnih, da su to obični alkoholičari, pijančine. Znači, vi u Osijeku u desetljećima svaku presudu možete kupiti za litru i vodu. Ovi su od značaja. I to svi znaju, to sve službe znaju. Rekao je kako su suci izmislili optužnicu da je oštetio Dinamo neovlaštenim izvlačenjem novca iz zagrebačkog kluba. To je isto tako kao da bosansko-hercegovačko tužiteljstvo sada utvrđuje da sam ja vas oštetio. Što bi vi u glas rekli? Pa nije nas čovjek oštetio. Zašto neka treća strana, u tome konkretno Državno odvjetništvo, ide utvrđivati da sam ja oštetio Dinamo, kad Dinamo, koji je privatna pravna osoba, koja ima svoju skupštinu, svog vlasnika, kaže ne, mi nismo oštećeni. I mi stojimo iza svih poteza koje je gospodin Mamić radio. A onda oni nasiljem, kroz svoje institucije, izmišljeni poreski uskok, pa onda policija, pa Državno odvjetništvo, pa onda sudovi ove koje sam nabrojao, idu dokaziva da je Dinamo oštećen i dobiju pravomoćnu presudu u jednom montiranom procesu da je Dinamo oštećen. Osvrnuo se Mamić i na slučaj bivšeg hrvatskog ministra obrazovanja Željka Jovanovića, koji je ranije protiv Mamića dobio jedan spor. On koji je isušivao močvaru, koji je huškao hrvatske navijače jedne na druge, taj koji je silom htio uništiti i Dinamo, i hrvatsku reprezentaciju, i hrvatski nogomet, pa zamisli to đubre, dođe na Poljud i on u svečanoj loži sjedi uz hrvatsko rukovodstvo Hrvatskog nogometnog saveza i uživa u rezultatima hrvatske reprezentacije. Znate kad bi se to dogodilo da sam ja bio na stadionu tamo? Prvo ne bi ušao na stadion, a kad bi slučajno ušao na stadion, ja bi ga izbacio da leti kao galeb sa ove Hajdukove lože. Za kraj je poručio kako nije siguran da će ga novinari ikada više vidjeti na preskonferenciji, a Bosancima i Hercegovcima zahvalio se na gostoljubivosti uz poruku kako će ovdje vjerojatno i umrijeti.